Ove nedjelje pjeva nam Franka. Koliko krivih dana, godina, koliko krivih mojih koraka. Zabava, ples, smijeh, dueti. Najluđi izazovi. Ovo nema šanse da kažeš. Zbog mira u kući znaš bolje pojesti. Ajde. A smijte se, uopće nije tako loše. Nasmijte se kao nikad do sad. Gledajte nas u nedjelju u 15 sati. Da li mu petko show?